Dobro večer, poštovani gledatelji. Pratite Sedmicu, emisiju u kojoj donosimo pregled najaktualnijih zbivanja ovog tjedna. Evo što izdvajamo. Održan prvi krug lokalnih izbora. Pred mladima svjetla medicinska budućnost. Solin među prvima u županiji dobio skejterski park. U Splitu u drugi krug idu Ivica Puljak i Vice Mihanović. Evo kako su komentirali svoj izborni rezultat. U drugi krug izbora za gradonačelnika grada Splita idu Ivica Puljak iz Centra i Vice Mihanović iz HDZ-a. Nakon 100% obrađenih glasačkih listića, Puljak ima 26,82% glasova birača, a Mihanović 23,23%. Na trećem mjestu je Željko Kerum, HGS, s 14,96%. Četvrti je Ante Franić, SDP, HSU, sa 7,44%. A peta je kandidatkinja grupe birača Branka Ramljak sa 6,99%. Najprije zahvaljujem svim građankama i građanima grada Splita koji su izašli na izbore i izabrali one ljude za koje oni misle da će najbolje voditi ovaj grad. Zatim zahvaljujem svim onim građankama i građanima grada Splita, a i Splitsko-dalmatinske županije koji su dali podršku nama. Mi vas nećemo razočarati. Svaku riječ koju smo izgovorili u ovoj kampanji, svako obećanje koje smo vam dali, mi ćemo se svim snagama zalagati da se to zaista i ostvari. Zatim, zahvaljujem svim članovima naše stranke Centar, svim članovima liste kandidati bez kompromisa, svim volonterima koji su nesebično radili nekoliko mjeseci, ovo je u biti vaš uspjeh. I hvala vam na svemu tome, jer bez vašeg uspjeha nikada ne bi bilo. Mi smo vodili kampanju koja je predstavljala jedan drugačiji Split. Kulturni, civilizirani Split. I mi smo uvijek govorili da je većina građana Splita takva i to se zaista i pokazalo. Dobili smo prvo poluvrijeme, ali utakmica još nije završena. Da bi zaista pobijedili, treba odigrati još jedno poluvrijeme. To poluvrijeme će biti za 14 dana. U nedjelju 30. svibnja. I ja u ovom trenutku pozivam opet građane Splita da tada izađu na izbore i da nam zaista daju povjerenje da vodimo ovaj grad. Mi ćemo i u ostatku kampanje nastaviti sa uljuđenom, pristojnom i civiliziranom kampanjom. I ja pozivam sve naše političke, mi nismo politički neprijatelji, mi smo politički suparnici, da zaista pokažemo svi zajedno da je ovo jedan kulturan, civiliziran i pristojan grad. I da će ona era koja je do sada bila era političke trgovine, era onog Splita kako smo se ponekad svi zajedno sramili, da će ta era završiti. Ankete nisu bile ovako optimistične, ali mislim da je bilo ključno ono što građani obično ne znaju, da u anketama postoji jedna velika rubrika koja se ne prikaže, a to su neodlučni. I ti neodlučni očito su prepoznali našu energiju, naš program i da smo prema svemu sudeći bili jedina izgledna opcija koja može zaustaviti ovu trgovačku koaliciju. Odlučili su nam dati svoje povjerenje, ja se iskreno nadam i borit ću se rukama i nogama da ne iznevjerimo to njihovo povjerenje. U ovom gradu postoji mnogo opcija koje evo nisu bile s nama, imale su svoje kandidate, ali koji imaju dobre, časne i poštene ljude, koji možda i nezasluženo nisu imali vidljivost svog grada u gradskom vijeću u proteklom mandatu, iako su stvarno dobro radili, jer eto, politika ljude ne zanima osim na nekoj estradnoj razini. Tako da ti ljudi, s obzirom da znam koje vrijednosti zastupaju, ne nužno svjetonazorske, nego za ovaj grad i projekte koje žele i da ne žele se bogatiti i trgovati ovim gradom i njegovim interesima, mislim da ćemo vrlo lako naći zajednički jezik. Izvrsni rezultati, svi smo ovdje uzbuđeni, malo očekivali smo dobre rezultate. Međutim, ovoliko dobre, ovoliko povjerenje građana, stvarno, i nama je stvarno veliko iznenađenje. O krajnjem cilju Kuzmanić dodaje. Ljudima dokazati da u stvarnosti postoji nešto drugo. Da postoji nešto drugo od ove HDZ, Kerum i ostale stranke, jer mi želimo puniti stvarno nešto drugo. Ja i Bojan smo praktički nezavisni, znači nismo članovi stranke Centar, niti ćemo biti, nego smo došli srcem da stvarno nešto napravimo u ovom gradu. I to ćemo i napraviti. I tražim od građana da nam dođu, kažu šta žele da prigovaraju, jer to je jedini korektiv koji se od nas očekuje u sljedećih
4 godine, a on možda i 8. Vice Mihanović, koji u drugi krug ide s Ivicom Puljkom, siguran je u konačnu pobjedu na izborima. Kreće se u konačnu pobjedu. Drugi krug je nova utakmica. Pobjedit ćemo jer imamo najbolji program i znamo kako riješiti goruće gradske probleme. Posebno bi se želio obratiti biračima kandidata koji nisu ušli u drugi krug. I bit ću i vaš gradonačelnik. Moja će vam vrata biti uvijek širom otvorena. Sa mnogima od vas dijelim slična uvjerenja. Ne smijemo dozvoliti da političke podjele na nacionalnoj razini budu razlog podjela na lokalnoj razini. Isto tako, želim poručiti Splićanima da za 2 tjedna biraju između konkretnih projekata i floskula poput one da će Split biti centar svita. Na kraju bi se želio zahvaliti mojim kolegicama i kolegama, stranačkim volonterima i aktivistima. Drage cure i momci, dragi stranački prijatelji, hvala vam na vašem doprinosu, jer da nije bilo vas, ne bi bilo ni ovog rezultata. U prethodna 3 mjeseca smo obišli cijeli grad 2 puta. To ćemo napraviti još jednom u narednih 15 dana. Na tome vam od srca hvala, a sutra krećemo u konačnu pobjedu. A drugi krug je potpuno jedna nova utakmica i mi krećemo iz početka. To je drugi krug. Nama je uspjeh da smo u drugom krugu, mi smo s tim zadovoljni i uvjereni smo da ćemo u drugom krugu ostvariti pobjedu, bez obzira ko je s druge strane. Jeste li očekivali bolji rezultat? Mi smo zadovoljni s rezultatom. Tako su nam prognozirale negdje otprilike ankete. Pobjedit ćemo jer neizmjerno volimo ovaj naš grad, poštujemo druge, a držimo do naših uvjerenja i svetinja. Hvala vam lipa, zdravi i veseli bili. HDZ-ov kandidat za župana Splitsko-dalmatinske županije Blaženko Boban zadovoljan je izborima u Splitu i Splitsko-dalmatinskoj županiji. Dopustite da najprije zahvalim svim biračima na području Splitsko-dalmatinske županije. Zahvaljujem svim volonterima koji su radili u ovoj kampanji. Kroz kampanju smo prošli doslovno svaku našu lokalnu zajednicu, prezentirali svoj program, nismo se osvrćali na protukandidate i to je, kako bi naši stari rekli, radi i moli, rezultat neće izostati. Tako se dogodilo i večeras, rezultat vam je više manje poznat, stojimo jako dobro i naravno očekujemo zaista briljantnu pobjedu za 15 dana na ovim izborima za župana i za županijsku skupštinu večeras u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Pa s obzirom da je bilo 6 kandidata i da je matematika neumoljiva, bilo je potpuno jasno da će doći do drugog kruga. Kandidat Centra za splitskog gradonačelnika Ivica Puljak dan nakon izborne noći još je jednom zahvalio građanima na ukazanom povjerenju i u drugom krugu očekuje veću izlaznost. Pa ja uvijek vjerujem u to da ljudi će prepoznati prave vrijednosti i da će izaći i svoje građansko pravo i svoju dužnost konzumirati na izborima, jer u biti mi predstavljamo svoje ideje za bolji Split i za budućnost Splita, a građani na kraju to odlučuju. Ja zaista vjerujem da će izlaznost biti veća nego u prvom krugu. Utakmica se nastavlja u drugom krugu izbora 30. svibnja. Na Splitskom sveučilištu predstavljen je projekt Istraživački medicinski centar Split, koji se realizira u suradnji sveučilišta u Splitu, Kliničkog bolničkog centra Split te Medicinskog fakulteta u Splitu. Nedaleko zgrade Medicinskog fakulteta u Splitu niknut će novi Istraživački medicinski centar Split, koji je danas predstavljen na Splitskom sveučilištu. Riječ je o zajedničkom projektu sveučilišta u Splitu, Kliničkog bolničkog centra Split te Medicinskog fakulteta u Splitu, a o čemu je potpisan i memorandum o znanstveno-istraživačkoj suradnji. Još jednom, ovo je veliki dan za nas. Danas se dešava ono što je tipikum za prave sveučilišne gradove, da je više događaja u isto vrijeme, ne mogu biti nego ponosan. Dobivajući novac iz Europske unije za naše projekte, među njima i ovaj, mi zapravo dajemo šansu našim mladim ljudima da se zaposle ovdje, da ih Europa plaća, što je puno bolje nego da idu u Europu
i ostane u nas ovde bez naše mladosti. Početak realizacije ovog značajnog projekta Znanstveno-istraživačkog centra je jedan značajni iskorak, dakle, ne samo u bazičnim istraživanjima u području biomedicine, nego i translacijskim istraživanjima u biomedicini koji će rezultirati boljom edukacijom naših mladih znanstvenika u budućnosti kao i mladih kliničara. Sve je krenulo prije 4 godine, kazao je Julija Meštrović. Centar će, rečeno je na konferenciji, imati 3 bazična i još 5 tematskih laboratorija. Radili smo ustrajno, uporno, marljivo, naši timovi su radili. To su sve naši istraživači koji su prijavljivali svoje projekte i u suradnji Kliničkog bolničkog centra i Medicinskog fakulteta i Sveučilišta u Splitu prolazili smo nekoliko faza, evo da bi na kraju taj sporazum, taj ugovor bio potpisan 5. svibnja. Ministarstvo znanosti, zahvaljujem našem ministru Fuksu, isto tako i ministrici regionalnog razvoja i europskih fondova Tramišak, svi su puno pomogli, ali osobito ponavljam još jednom, to je ta suradnja ustanova KBC-a Split, Medicinskog fakulteta i Sveučilišta, i ako ovako nastavimo, mi ćemo u tome i uspjeti. Za realizaciju ovog projekta bitna su 3 parametra, to je prostor, oprema i kadar. I upravo kadar, odnosno ljudi su najbitniji i ti ljudi su zaposlenici Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Splitu i njihova znanstvena, nacionalna i međunarodna reputacija najbolja su garancija da će ovaj projekt i zaživiti. Bez sinergije, bez zajedništva, neovisno tko o nekoj temi misli ovako ili onako, nema uspjeha, nema sreće. I ovo je jedan pozitivan primjer upravo onoga što je jako bitno, zajedništvo. Ovaj medicinski istraživački centar je će biti, to sam siguran, budući nukleus znanstvenika na području, reći ću slobodno, cijelog ovog podneblja, kao što je sveučilište danas, najbolje sveučilište u Hrvatskoj, i ovo će biti ovaj medicinski istraživački centar, nukleus znanstvenika u gradu Splitu. Za infrastrukturu zadužen je splitski KBC, dok je ljudski potencijal projekt Medicinskog fakulteta u Splitu. A Trogirani su već u prvom krugu izabrali svog gradonačelnika. Ante Bilić sa skoro 64% glasova novi je stari gradonačelnik Trogira. Evo kako su Bilić i njegov zamjenik Novak prokomentirali svoju uvjerljivu pobjedu. S nešto manje od 64% glasova, novi stari gradonačelnik Ante Bilić riješio je sve nedoumice već u prvom krugu. Po prvi puta u političkoj povijesti Trogira dogodilo se da gradonačelnik ponavlja mandat. Ja bih prvo iskoristio priliku i zahvalio svim Trogirkama i Trogiranima na ukazanom povjerenju, zahvalio mom timu koji je radio i u kampanji, a isto tako i ove protekle 4 godine na realizaciji svih projekata za naš grad, i evo pohvalio i političke konkurente na jednoj relativno korektnoj kampanji da idemo dalje raditi svi zajedno za Trogir. Da li smo očekivali baš ovakvu pobjedu? Sigurno da nismo, evo ipak i za nas iznenađenje. Imali smo neke naznake da bi možda i moglo biti u prvome krugu, ali ovako uvjerljivo, i da ćemo imati apsolutnu većinu u gradskom vijeću, sigurno da nismo očekivali, ali eto, drago mi da su Trogirani prepoznali naš rad, i ovo nas u biti samo obvezuje da nastavimo i dalje ovako i da krenemo šta prije realizirati sve ove projekte koje smo zacrtali za idući mandat. Upravo ta većina u gradskom vijeću će vam olakšati neke buduće projekte? Pa je, iako moram reći da smo u prošlom mandatu imali dobru i konstruktivno gradsko vijeće s kojim smo dobro surađivali, da smo sve one krucijalne odluke za grad Trogir donosili konsenzusom. Ja ću nastaviti to tako se i nastavi, ali sigurno da je lakše kad imate većinu, odnosno kad imate stabilnu vlast, da se manje vremena gubi na te neke prepucavanja ili slične stvari. Kad smo kod prepucavanja, evo, što se tiče kampanje, s vaše strane je bila jako poštena. Usmjerili ste se na projekte koje ste realizirali i one koje u budućnosti planirate realizirati. Niste napadali protukandidata.
Pa je, prvo, evo, mislim da smo i zadnje 4 godine postigli taj jedan kulturu dijaloga u gradu Trogiru i podigli na jedan veći nivo. Na kraju krajeva i nemate neke koristi od napadanja ljudi, osim što nekome možete stvoriti neugodnosti, jednostavno nismo htjeli ići na taj nivo i mislim da smo, evo, održali taj dan na nivo komunikacije, nivo kampanje i evo, ja sam zadovoljan s time u Trogiru i nadam se da ćemo i dalje podizati još nivo naše međusobne komunikacije. Ipak je Trogir mali grad, svi zajedno tu moramo živiti i djelovati i nema smisla da se gledamo preko oka na ulici. U novi mandat kao Bilićev zamjenik nastavlja i Viktor Novak. Pa gledajte, mi smo se nadali i borili smo se, ne znam, sve 4 godine mandata da pridobijemo pažnju svih naših sugrađanki i sugrađana. Evo, oni su nam to vratili na najbolji način. Jučer očekivali smo stvarno da ćemo pobijediti i to odmah u prvom krugu, ali evo, nismo očekivali da će to biti baš velika razlika. Evo, danas vidimo druženje s građanima, što oni kažu? Što kaže tim? Pa je, evo, ja i gradonačelnik živimo tu od naše pijace, odnosno trga, ne znam, 300 metara, treba nam sigurno jedno sat vremena da dođemo ovdje tu i popijemo kavu malo sa svojim prijateljima i sugrađanima, tako da su ljudi su stvarno oduševljeni i svi čestitaju, evo, to se i sinoć pokazalo na izbornim rezultatima. Danas malo slavlja fešte, kao i sinoć, sutra nastavljate po stavu. Pa tako, evo, sinoć normalno da je bilo malo slavlja i fešta, evo, danas malo džir po gradu, a sutra, evo, utorak, novi radni dan i nastavljamo po starom i mogu obećati građanima da će to biti još bolje i još jače. Briga za najmlađe jedan je od prioriteta u općini Milni na otoku Braču, o čemu svjedoči novo sportsko igralište kao i planovi za izgradnju novog dječjeg vrtića. Na veliku radost sve djece u općini Milna službeno je otvoren novi teren za mali nogomet, košarku i rukomet. Na sportsko igralište postavljena je i profesionalna podloga. Prva faza, dakle, uređenje malo nogometnog igrališta za našu udrugu Crvana, koja se zove, to je naša udruga malih balunjera, i na kojoj će se konačno i u Milnu igrati ta Bračka liga. Ovo gdje se mi sad nalazimo, to je sportsko-rekreacijski centar, inače prostornim planom predviđen, koji smo još 2003. godine dobili od Republike Hrvatske. I krenuli smo, evo, ove godine u postupno uređenje svih onih sportskih sadržaja, kako za odrasle, tako i za one malo manje koji će ovdje zajedno sa svojim roditeljima se družiti. Cilj nam je, dakle, osim ovog sportskog igrališta za mali nogomet i tenis tereni, tu se sad planira izgradnja, odnosno projektira se i slačiona, dakle svi oni prateći sadržaj koji jesu. Vrijednost prve faze izgradnje i opremanja sportskog igrališta iznosi oko 300.000 kuna, dok je vrijednost cjelokupnog projekta 1.000.000 kuna. Ukupna vrijednost projekta za cijeli ovaj kompleks, znači staviti u funkciju sa svim onim planiranim sadržajima, je negdje oko 1.000.000 kuna. Ova prva faza koju smo sada realizirali je sutra, baš sutra dolazi oprema branke, koševi, ograda, a onda za nekih mjesec dana i montažne bine. Taj prvi dio je negdje oko 300.000 kuna. U neposrednoj blizini gradit će se i dječji vrtić. Upravo ova lokacija, ovu lokaciju malo niže, s pogledom na samo naselje Milna, su sami roditelji mještani Milne odabrali kao lokaciju za budući dječji vrtić. Tu anketu smo proveli još u veljači ove godine, gdje se praktički 100% onih koji su se odazvali na anketi odlučilo da se novi vrtić gradi upravo na ovom prostoru. A zašto? Evo vidite, to je prostor, veliki prostor koji onda daje onu mogućnost širinu arhitekti da isplanira sve one moguće sadržaje jednog modernog vrtića koji je planiran u dvije grupe po 20 dakle, vrtićke djece, ali isto tako 2 puta po 15 jasličke djece. Mogu, evo, sa zadovoljstvom reći da smo krenuli u projektiranje prije nekih 2 mjeseca i jučer smo imali upravno vijeće dječjeg vrtića Milna, gdje je jednoglasno usvojen prijedlog projekta. Arhitekt je prezentirao ispred svih članova upravnog vijeća i evo, odluka je danas meni došla na stol što se tiče općine Milna i mi sljedeći korak koji radimo je izrada glavnog projekta za građevinsku dozvolu. Moram reći da je to, dakle, jedan projekat koji ne možemo realno očekivati da će se u godinu, dvije dana uspjeti realizirati. Ali optimisti smo da ćemo do kraja ove godine ishoditi građevinsku dozvolu, a onda sljedeću godinu, naravno, aplicirati taj projekat u
moguće, sve moguće mjere Europske zajednice, a tih mjera baš u ovom smjeru, dakle izgradnje sadržaja za djecu i tako dalje, ima na pretek. Prema tome ne sumnjam da ćemo i taj projekat uspjeti progurat u fondove Europske zajednice. Vrijednost projekta je procijenjena na 9 milijuna kuna. Projekt sportsko-rekreacijske zone u potpunosti bi trebao biti realiziran do početka sezone 2022. dok se građevinska dozvola za vrtić očekuje krajem ove godine. Pred nama je još jedna neizvjesna turistička sezona, no turistička zajednica grada Kaštela pripremila je u sklopu kulturnog ljeta veliki broj manifestacija koje će se održati uz poštivanje svih epidemioloških mjera koje budu na snazi. Jubilarnim 20. praznikom cvijeća završena su sva događanja i aktivnosti u sklopu manifestacije Lipa su lipa, moja Kaštela. Lipa su lipa, moja Kaštela, ta cijela akcija je nekako privedena kraju, završila je. Mi smo praktički od početka 5. mjeseca zajedno sa gradom Kaštelima, koji je pokrovitelj cijelih tih aktivnosti, i tvrtkom Zeleno i modro imali akciju prikupljanja krupnog i zelenog otpada. To se pokazalo kao izvanredno i baš prijeko potrebno. To je trajalo do 16.5. Upravo i to završilo, ajmo to tako reći, ali smo kroz ta dva tjedna i provodili još dvije akcije. To je bilo 33. natjecanje odgojno-obrazovnih ustanova grada Kaštela u ekologiji i uređenosti okoliša njihovih ustanova i 29. natjecanje za najljepši kaštelanski perivoj, to je isto sve odrađeno. Sama završnica, 20. kaštelanski praznik cvijeća, obilježen u Đardinu Kaštel Novom. Na otvorenom Đardin je bio prigodno dekoriran i uređen za tu svrhu. Jel? No aktivnosti kreativnog proljeća traju i dalje, a među njima i obilazak arheoloških nalazišta na Birnju. Aktivnosti kreativnog proljeća traju i dalje u dakako smanjenom obimu što se tiče javnosti nastupa i moguće gužve na tim događanjima. Aktivnosti traju negdje do polovine 6. mjeseca. Mogu već sad najaviti da ćemo zasigurno organizirati obilazak arheoloških nalazišta na Birnju u suradnji sa Muzejom grada Kaštela. To će biti subotu ili nedjelju prvu u 6. mjesecu, a svakako ćemo raditi aktivnosti za naše sugrađane i goste putevima Miljenka i Dobrile. Zapravo županija je započela i radi na jednom velikom projektu kostimiranih pričača priča, dakle storytellinga, i mi u Kaštelima imamo nekoliko osoba koje su se educirale za tako nešto i mislimo ih uvesti u cijelu ovu našu priču u Kašteluksiću, u Kaštelima, o Miljenku i Dobrili. Oni su tu i to su im nekakve jače strane. To ćemo najaviti i bit će medijski najavljeno koji će to biti dan i kad će naši vodiči kostimirani voditi naše sugrađane i goste ovdje po Kaštelima. Sve će dakako uvijek zavisi i o vremenskim prilikama ili neprilikama ove godine. Manifestacija kulturnog ljeta i ovog će ljeta biti pregršt za svakoga ponešto. Povinom 6. mjeseca je već najavljeno Love Stock Festival, to će se zasigurno održati, u kojem obimu to da kako još ne znamo, a isto tako je najavljeno dani tradiciji koji se već tradicionalno održavaju u Kaštel Novom na Rivi, Nostalgija, dakle sa isto tri večeri događanja. Opet kažem, točno koja ćemo događanja moći provesti zavisit će o epidemiološkim mjerama. Mi se nadamo da će one nešto popustiti, pa da ćemo napraviti nešto barem kao prošle godine, jer smo prošle godine, recimo to tako, prilično to dobro iskoordinirali s jedne strane mjere, a s druge strane ipak sadržaj same manifestacije, jer to je već zaista velika tradicija. A od 1.7. počinje Kaštelansko ljeto, turistička zajednica već tradicionalno radi zajedno sa gradom Kaštelima dane Miljenka i Dobrile koji traju nekoliko dana, arije i duete, znači arije pod zvijezdama, boje džeza, to sve smo prijavili gradu Kaštelima kao manifestacije i nadamo se da će to ići. Isto tako smo prijavili koncert Orkestra Hrvatske vojske i Klape HRM-a 3.8. povodom
Dana domovinske zahvalnosti, Dana hrvatskih branitelja i ja se zaista nadam da ćemo mi to sve uspjeti realizirati u zadovoljavajućem obliku. Turistička sezona koja je pred nama trebala bi polučiti bolji rezultat nego prošlogodišnja. S obzirom na cijelu situaciju, pa idemo nabolje, pa idemo na gore, pa idu mjere, popuštaju, pa jačaju, kako kod nas, tako i u drugim zemljama o kojih mi jako zavisimo što se tiče turista. Dakle, čini mi se da će ove godine najviše na ovu situaciju utjecati situacija i mjere koje će provoditi Njemačka, Poljska, Češka, Austrija, Mađarska, Italija, Slovenija, dakle nama susjedne zemlje iz kojih mi imamo najveći broj turista i ako budu egal našima, ako budemo uspjeli uspostaviti tu koordinaciju, a na tome se radi, da gosti šta lakše pređu iz jedne u drugu zemlju sa određenim uvjetima, naravno, i da se relativno lako vrate kući bez mjera koje bi držale u samoizolaciji ili nečem drugom, očekujem da će biti ova godina bolja nego prošla godina. Turističke brojke ove će godine dakako ovisiti o epidemiološkim mjerama iz susjednih zemalja, ali naravno o procijepljenosti stanovništva. Poštovani gledatelji, za kraj još jednom pogledajmo pregled najzanimljivijih ovotjednih događanja. Održan prvi krug lokalnih izbora. Pred mladima svjetla medicinska budućnost. Solin među prvima u županiji dobio skejterski park. Poštovani gledatelji, toliko u ovotjednom izdanju Sedmice. Do sljedećeg gledanja, srdačan pozdrav!